Tradicija, kultura, umjetnost i mladost spojile su se na jednom mjestu. Posavske kulturne večeri okupile su veliki broj građana koji su uživali u čarima kulturnih umjetničkih društava i narodne nošnje koja je privukla pažnju mnogima. Znači, moja nošnja sastoji se od krpice, to je ovo na glavi, sastoji se od košulje, ovo je pregača i tu imamo tkanicu. I na nogama ovo su štucne i zepe. Već smo bili u Brčkom u Bijeli i upoznali smo isto od drugih kudova i pogledali smo njihove isto kako oni plešu, igraju kolo i njihove običaje, njihove nošnje i da vidjeli smo da su drugačije od naših i da nismo svi isti, da smo svaki na svoj način, da su svaka nošnja na svoj način da je lijepa. Idejni začetnik ovog događaja je Jelica Blažević koja kaže kako su Posavske kulturne večeri manifestacija na kojoj gosti imaju priliku vidjeti svu ljepotu narodnih nošnji, ali i čuti izvornu pjesmu posavskoga kraja. Ova manifestacija obuhvaća sve što se tiče kulture. Znači, izložba umjetničkih slika, ručnih radova, u biti svega što je čovjek svojom rukom napravio. Znači, ne strojem, nego svojom rukom. Naravno, narodne nošnje, to je blago koje se mora očuvati, koje se mora prenijeti na mladi naraštaj i da se potakne mlade da to održaju u budućnosti. Veliki broj njih iz Njemačke, ali i iz cijelog svijeta većinom svake godine dolazi u Derventu na ovu kulturnu manifestaciju koja je već prešla u tradiciju.